Gospodine Grbin, najavili ste danas da ćete raspustiti postojeći klub i osnivanje novog, koliko članova očekujete u novom klubu SDP-a? Što se tiče odluke o raspuštanju kluba, nju je donijelo predsjedništvo SDP-a sinoć. Danas imamo sjednicu kluba zastupnika, novog kluba zastupnika, koje ćemo konstituirati sukladno statutu SDP-a i poslovniku radu Hrvatskog sabora. U ovom trenutku u Hrvatskom saboru je 21 zastupnik ili zastupnica SDP-a. Koliko će ih u konačnici ostati, ovisi o svakom od nas po nosu. Koliko pojedinci kažu da imaju 18 potpisa za osnivanje svog kluba? U ovom trenutku ne prebrojavamo, dva sata je konstituirajuća sjednica kluba zastupnika. Nakon što konstituirajuća sjednica kluba zastupnika završi, obavijestit ćemo prije svega tajništvo Hrvatskog sabora, onda i javnost o tome što smo predali tajništvu i koliko je zastupnika. Evo, sad kada zastupnika ste poštedili, da tako kažem, prošli su sa važnom kaznom, nisu izbačeni, ako oni sad odbiju, kada će biti nekakva sljedeća sjednica, pretpostavljam da im onda tek slijedi definitivno izbacivanje. Što se tiče sedmero zastupnika o kojima govorite, oni će odluku o budućnosti donijeti sam. Ja mislim da za svakog od njih u SDP-u ima mjesta. Nadam se da ćemo i dalje nastaviti surađivati i raditi, ali kao što sam rekao, svatko će donijeti odluku sam kako i u kojem obliku nastavlja svoje političko djelovanje. Jeste li razgovarali sa njima, što sam rekao? Znate da ne prepričavam na razgovore sa ljudima, tako neću niti sada. Evo, pa je dan nakon izbacivanja, nikom zapravo nije posve jasno u kojem ključu je jedan bio izbačen, drugi nije izbačen. Čini se vrlo, da nije jasno. Vrlo jasno sam to rekao jučer, pa ću i ponoviti. Radi se o tome da imamo nekoliko elemenata. Jedan je svakako neprovođenje odluka tijela stranke, a drugi je činjenica da je jedan dio zastupnika svojim brojnim istupima nanio dodatnu štetu stranci. To je ono čime se rukovodilo predsjedništvo stranke i sigurno ne možemo u isti koš staviti neke zastupnike poput recimo Sanje Udovića ili Erika Fabijanića koji javno nisu govorili, nikoga nisu hvatili, nikoga nisu pozivali ili vrijeđali od onih koji su to činili. Ne radi se o verbalnom deliktu. Što se tiče kolege Fabijanić, upravo je on bio autor zadnjih pravila o javnom nastupanju članica i članova SDP-a. Nije verbalni delikt, nego je naprosto razum ako ti govoriš o vodstvu stranke kao luđacima, da smatraš da dio te ekipe ne želi. Ali ima ljudi koji su javno nastupali.